kamo poći za vikend. Ukoliko niste još isplanirali kako provesti subotnju večer, mi vam nudimo rješenje. Bili smo u kafe baru Astralis, a dijelit će atmosfere donosimo i vama. Ako želite uživati u prirodi malo izvan centra, a opet u gradu, ujedno popiti najdraže piće u društvu djeteta u osiguranom i ograđenom igralištu, onda je kafe bar Astralis pravo mjesto za vas. Smješten na Borlinu nedaleko od Karlovačke pivovare, ovaj kafić svakim danom otvoren je samo za vas. Uz ugodno i uvijek nasmijano osoblje i naravno dobru atmosferu, kafe bar Astralis vikendom se pretvara u pravi night club, gdje će vas na ples izmamiti brojni izvođači koji ovdje nastupaju svake subote. Zašto je Astralis odlično mjesto za nastup? Zato što ovdje uvijek kad svira dobra grupa, grupa Hrvatska Fortuna, potrudimo se dati sve najbolje od sebe i uvijek je ovdje dobra ekipa, ne dobra, neko super ekipa, a to je biti uspjeh svakog benda i svakog lokala kao što je Astralis. Vedar i simpatičan mladi gazda Marin Brkljačić trudi se priuštiti svakom gostu ugodan i siguran boravak u svom klubu. Kod nas se svira prvenstveno domaća muzika, zabavna, narodnjak naš domaći nema, znači nekakvih van serijskih muzika i Rulja jednostavno uživa u tome. Svako se nađe tu u nekakvom dobrom ritmu i to je posebna muzika našeg kraja i jednostavno pratimo ovaj trend, naš domaći. Prelijepe hostese potrudit će se podići i onako uzavrelu atmosferu. Pa evo, kao što vidite, super je ekipa, zabava, party uvijek neki, evo, muzika drugačija. Moj je broj odavno pao kad sam tebe upoznao, a to tada nisam shvatio. Svakako najbolji poziv da i vi dođete na ovo in mjesto su mnogobrojni građani koji svaki slobodan vikend koriste za dobar provod. Zato što mi je blizu i dobra je muzika. Sviraju dosta dobri bendovi i dobra je ekipa. Odlična atmosfera, puno dobrih mladih ljudi, odlična muzika, zabavno je, eto, i blizu, blizu grada. Prije svega zato što smo ovdje kao doma, a druga zato što je bend kakav je, a i moj brat svira, tako da je uvijek ugodno doći ovdje. Pa najbolje je. Su više nego jasne. Ako želite i vi dobru zabavu ovaj vikend, povedite prijatelje i pravac Astralis. Tamo vas očekuje dobra glazba, pregršt lijepih djevojaka i momaka, a imate i osiguran parking. Stoga, eto ideje, jer vikend je blizu. That's the one.